doba davno, davno, kad priča počinje ova, živjele su u daljini kraj jezera u dolini, u kući punoj golubova, tri vesele djevojčice. Tri sestrice što su mogle biti sretne kao što su sretne ptice. A da li je tako bilo? I što se sve dogodilo? I što će se svašta zbiti? Sve ćemo vam odmah, djeco, ispričati i otkriti. Kad se tako jednog dana sunce rano umorilo i za zlatna brda skrilo, a mrak poput crnih krila na kućicu bijelu pao, u djetinjoj toploj sobi ovaj čin se odigrao. Hej ti, mlada gospođice, imamo ti nešto reći. Od večeras nećeš više s nama tu u krevet leći. Oto da ćeš posve sama kuhati i suđe prati. I da nam ne smetaš ovdje u kuhinji ćeš i spavati. Nije valjda, ma šalite se. Ja ću reći tati. Počekaj tek tužilice, dok ti se gospodin tata s puta vrati. Ja ću onda reći mami. O, jadnice, o, zlobnice. Prava mama već u grobu odavna ti leži. A od naše mame bolje dalje bježi. Zašto me vi ne volite? I što sam vam kriva? Kažite mi. Dosta nam je razgovora. Meni se već sniva. U kuhinji pokret pećina pepeo možeš leći. Barem će ti toplo biti. A ujutro čim ustaneš, sve ćeš peći naložiti, doručak nam skuhati i u krevet nam donijeti. Ali se prije toga sjeti da pepeo sa sebe streš. Ja tebi ako nam ga na haljini svoje prašnoj u sobu doneseš. Tata, tata, gdje si tata? To je strašno. Samo gledaj na ta vrata. Nikog nema, čak i mama otišla je k susjedama. Još sam nešto sjetila se. Od pepela bit ćeš prašna, kao guska ili ko prase, pa ćemo ti dati ime i od sada ćeš se zvati Pepeljuga. Vi zlobnice, potražite sebi ime. Ma gle, ona se još i ruga. Nek se ljuti, nek se ruga. Zapamti si, ti si naša Pepeljuga. Pepeljuga! Uzalud se zaplakala Pepeljuga jadna mala. Radila je, vrijedna bila. Jutrom vatru naložila, pospremila i kuhala, rublje prala i krpala. Doskora se otac vrati i stane ih darivati. Svako je što je zaželjela. Pokćerkama haljinice i biserne ogrlice, pozlačene cipelice, ukosnice i torbice. Pepeljuga nevesela, dobila je što je htjela. Zelenu grančicu breze, što je krase, rese i haljinica bijela. Čim prvi mračak padne, Pepeljuga se iskrade i nježnu grančicu breze na grob majke odnese. Tu grančicu zasadi i zalije suzama, pa zapjeva tiho, žalosna i sama. Oh.
pjevala je tako, gle čuda iznenada. Od male grančice breze poraste breza mlada. Ne prođe mnogo dana, a nešto nova se čuje. Iz daleka pa bliže bubanj odjekuje. Narode, čuj i počuj carskog bubnjara. Veliki car i kralj na usta moja progovara. Ja car i kralj sve najljepše djevojke pozivam na veliki carski ples. A najljepšu djevojku na plesu to izabrat se kraljevic i oženit se njom. Već danas u petak carskog plesa počem petak. Pepeljugo, Pepeljugo, gdje si? Gdje si? Haljine nam sve donesi. Zar nisi ti čula da kraljević na ples zove? Ma požuri, pronađi mi cipelice one nove. Izglačaj mi plavu mašnu i potraži ukošnice. Donesi mi iz ormara maramice i torbice. Det, požuri, Pepeljugo, i pomozi sestricama. I nemoj se mrgoditi što ne možeš poći s nama. Ali ja bih tako rado na tom plesu bila. I ja bih se, koliko mogu, lijepo uredila. Čujete li što bi ova htjela? A kako si na tako nešto i pomisli smjela? Nećemo se prepirati. Da ne kažeš da te mrzim, priliku ću tebi dati. Pepeljugo, uzmi zdjelu i proberi sitni grašak što tu leži u pepelu. Pa kad svršiš, ti se spremi i za nama na ples kreni. Barem ćeš do noći to moći da radiš, da sitni grašak iz pepela vadiš. E, baš majka znade počla da ti dade. A Pepeljuga se sjeti i u kuhinju poleti, pa otvori prozor mali na kojeg su golubovi po mrvice dolijetali. Golubovi, golubice, guguteni i grlice i ostale dobre ptice, doletite, pomozite, grašak sa mnom proberite. U tom času sa svih strana, sa krovova i sa grana, doletješe razne ptice na veselje djevojčice. I smjesta se na rad daju. A da bude veselije, golubovi zapjevaju. I tako zrnca kljuc, kljuc, a pepeo kvrc, kvrc. I ne prođe niti sat, napuni se graškom zdjela i odeblja ptići vrat. Pepeljuga se poveseli i pomajku zovne pa je veli. Evo, sve sam uredila. Gle, sav grašak. Baš si vrijedna bila. Jesam li sad zaslužila da pođem sa vama? Na dvor s nama. Ali, draga Pepeljugo, slabo stojiš s haljinama. Nije šala s kraljevićem u raskošnom dvoru biti. Požurimo, kćeri moje, još ćemo i zakasniti. I pomajka s njima krene, a sve tri nakinđurene. Osta tako Pepeljuga osamljena, prevarena, pa do groba svoje majke otrči požalošćena. A na grobu ponarasla divna, bijela breza mlada. Njoj zi tužna Pepeljuga stane da se jada. O drvce drago, brezice mila, na grobu majčice moje, ovamo sam se otputila da suze isplačem svoje.
posljednje riječi jedva izreče, a z breze haljina pozlačena spusti se blago, o sreće, na ramena njena, a za haljinom cipelice, žicama zlatnim izvezene, padnu pred noge njene. U isti čas, odnekud z breze začu se tihi glas. Kad tamni noćni bat odbroji 12. sat, žurno i nezastajkujući vrati se dijete kući. Do ponoći na iznagu čarolije. O ponoći sve će biti kao prije. O, dobra majko, obrezice draga, bezbrojno puta hvala. Kako me je dobrota vaša obradovala. Do ponoći, o, ne bojte se, ja ću već kući doći. I dok joj sretno srce od uzbuđenja tuče, ona haljinu krasnu i cipele obuče, pa pojuri do dvora osvjetljena i nađe se na plesu, ko usnu, zadivljena. A tek što stiže, o je li to moguće, Kraljević prilazi bliže, a oči mu se smiješe. Smijem li zamoliti neznanu kneginjicu da sa mnom pleše? I Kraljević mladi zapleše s njom zlatnom dvoranom. Uz poglede svih, čak se i pomajci njenoj uzdah sa usana ote. Kakve li djevojke krasne, kakve li divote! To mora da je kraljevna neka od nekud iz daleka. Al Kraljeviću jednu od mojih kćeri ti izaberi. Plešući tako, Pepeljuga je stalno u strahu bila, neće li je tko god prepoznati i neće li brzo ponoćni izbiti sati. I čekala je samo do prve zgode da potajice neopazice sa plesa ode i da se kući vrati. Baš kad je htjela da kriomice sa plesa krene, pojaviše se sluge noseći pladnjeve pozlačene i na njima, ah, kolače donješe, kolače da ti od milja i zub jezik zapleše. A Kraljević već tu je, Pepeljuga ga čuje. Ako izvoli, kneginjica uvažena, torticu ovu ili kremu od najslađih pjena. Ja u moj želučiću nisam ni večerala. Kako molim? Nešto ste izvoljeli reći? Ne, ništa. Ovo. Pa uze komad veći i gutati stane. Tortu od čokolade i banane. Jedva se malko osladila, već započe ples novi. I ona opet s Kraljevićem na valu glazbe plovi. Kad li odjednom, što li je to? Teški bat izbija sad. To je strašno. Kad tamni noćni bat odbroji 12. sat. Pepeljuga se trže i kao probuđena pojuri brže pored plesača i svirača pred stepenicama. Tu se odjednom spotakne peticama i jedna cipelica ostane nasred stepenica. Kraljević za njom potrči i svakog usput pita. Molim vas, kneginjica, gdje je kneginjica? Što se to zbilo? Gle, cipelica! To je cipelica njena. Pa uze cipelicu i u dvoranu se vrati. A srce mu za djevojkom tajanstvenom poče tugovati. Da kako smjesta svečanost presta i svako kući krene. A dugo u noć, kad sve ušuti i sobe osvjetljene u dvoru tihom, pjesma se mogla čuti. O, gdje je sada, gdje je djevojka krasna lica? U tužnom dvoru tek je njena cipelica. O, kad ću opet moći vidjeti njeno lice i kako do nje doći, kaži. Cipelice, jer život sreću znači samo uz drago lice. O, ja te moram naći, kneginjice.
tamnom u kočiji zlatnoj, kraljevice vozi, on cipelicu ima. I to znati želi, s čijoj pripada nozi. A kad se pronađe čija je cipelica izgubljena, djevojka ta će mu postati žena. Djevojka ta će postati muž, žena. Eto već carske pratnje Pepeljuginoj kući, gdje majka kćeri obje lukavosti uči. Bar jedna od vas tu cipelicu mora navući. Pa bila noga veća ili manja, deblja ili tanja, u cipelicu će ući. Dobro, mati, za kako ćemo nastojati? U to već pratnja pred kuću stiže i kraljević prilazi bliže, ozbiljna lica. Izvolite pokušati. Tu je cipelica. Starija kćerka na stolac sjeda i stane da se muči. Palac joj velik sprijeda i nozi ne da ući. Pokuša zatim mlađa da cipelicu navuče, a njoj je opet peta nekako suviše smeta da uđe. Kraljević zaklima glavom sa svoga zlatnog sjedišta. Ništa. A opet ništa. A imate li možda još koju kćerku, gospo, u vašoj cijenjenoj kući? Nemamo veličanstva. To jest, imamo carska milosti. Pepeljuga se zove i sva je uprljana. Dopustite joj, gospo Amo, na svjetlost dana. I dođe Pepeljuga čedna sa krpom nekom u ruci i stane zaplašena. Pokušaj, djevojko, i ti cipelicu obući. Djevojka nožicu pruži i da kako? Cipelica na nozi stajala joj je tako kao salivena. Kraljević se trže i pogleda je bolje sa svoga malog trona. Ma je li to moguće? Pa to je ona. Ona. Cipelica je njena. Pa joj pristupi bliže i smjerno pokloni se. Djevojko tajanstvena, sjećam se vašeg lica. Budite moja zaručnica, a doskora žena. O majko! Majčice mila, je li to java ili snivam? Ali snivala nije, u što se uvjeri sama. Jer u tom času pristupe dvorjani sjajni sa svojim čestitkama, a glazbari, trubentari bučno svirati stanu, da na kraju uljepšaju sreću neočekivanu.